Udruženje privrednika u Kalesi formirano je 2008. godine, svjesni činjenice da samo zajedničkim radom mogu doprinijeti jačanju vlastitih biznisa te povećati broj zaposlenih, nedavno su odlučili da ponovo pokrenu rad udruženja. Sazvat ćemo sljedeće sedmice novu skupštinu, izabrat ćemo predsjednika skupštine, predsjednika udruženja privrednika, nadzorni i upravni odbor. U Kalesi je registrovano oko 600 firmi koje djeluju u dvije industrijske zone. U udruženju privrednika vjeruju da postoji mogućnost za povećanje broja privrednika te privlačenje novih investitora. S tim u vezi udruženje će u narednom periodu biti spona između lokalne vlasti koja treba da stvara uslove za razvoj privrede i onih koji, ulažući vlastiti novac, trebaju da osiguraju nova radna mjesta. Udruženje privrednika zašto se ne osniva? Prije svega znači da zaštiti interese privrednika sa ovog područja. Udruženje privrednika treba biti korektiv u radu općinskog načelnika, općinske vlasti i svih drugih nivoa vlasti. Također, udruženje privrednika treba ostvariti kontakte i sa izvršnom i zakonodavnom vlašću, također i sa raznim drugim organizacijama, znači sajmovima, bankama i tako dalje. Udruženje privrednika će raditi i na povezivanju privrednika Kalesije, naročito onih koji su svojim poslovnim rezultatima pozitivan primjer jačanja kako općine, tako i cijelog Tuzlanskog kantona sa privrednicima koji tek razvijaju svoje poslovne ideje. Vlada Tuzlanskog kantona ovoj općini već je obećala pomoć u smislu poboljšanja infrastrukture u poduzetničkim zonama, što će, ističu u udruženju privrednika, pomoći jačanju industrijskih potencijala.